drugačije ni diskašom me mjesto. Kada sam vidjela oglas da će se otvoriti fabrika u kojoj će raditi samo osobe sa invaliditetom, bila sam veoma sretna. Aplicirala sam i primili su me i sada sam veoma zadovoljna. Bila sam bez posla, pomoć u iznosu od 100 eura nije dovoljna ni da podmirim vlastite potrebe, a kamoli da pomognem djeci ili doprinesem porodici. Cijeli proces proizvodnje, prodaje i upravljanja predvode osobe sa invaliditetom. Već duže vrijeme podržavam udruženje ovih osoba i mogu reći da sam kod njih vidio da imaju vještine i volju za radom, ali u većini slučajeva takvu mogućnost nisu im pružila javne institucije ni privatna preduzeća. Svakodnevno nam stižu žalbe da se osobama s invaliditetom ne pruža prilika da ulaze na tržište rada. Razlozi su brojni i različiti, od nemogućnosti poslodavaca do nedostatka infrastrukturnog pristupa radnim prostorijama, jer da bi se išlo na posao, svaki objekat mora imati parapet ili lift, toalet, a nažalost pristup i dalje ostaje među glavnim izazovima u svim prostorijama na Kosovu.